I previše, previše lako manipulirati i ljudima i emocijama i biračkim tijelom. A kod nas u biti ti kupuješ biračko tijelo kroz protuusluge uhljebljavanja. Znači, i to je kotač koji se vrti cijelo vrijeme. To je kotač koji se vrti i koji jednostavno, ja ne znam kako itko od stranaka može, evo uzmimo Bandić. Znači, to je čovjek koji ono, doveo taj sustav do vrhunca, do perfekcije. Usavršio je. Usavršio. Znači, kako ti misliš maknuti takvog čovjeka? Jer on zna svakome će srediti kako treba. Ne mogu mu ništa. Ja kažem, znaš šta? Ja kažem, on nije problem u Bandiću, što ljudi kažu obično, znaš, nakrao se ono. Ja ne znam. Možda jest, možda nije. Ali to čak uopće nije niti bitno. Problem je što on, po ovom mišljenju, usavršio sistem klijentelizma, kupnje biračkog tijela, partikularnih interesa, nepotizma, zapošljavanja u toj ogromnoj administraciji koja u gradu Zagrebu je 15 milijardi godišnje vrijedna. Pa znaš ti, ko je to bunar novca i šta se može s tim kupiti, čovječe, ono, znaš. I ko će njega maknuti? Neki Tomašević, ono, s Cambridge-a. Ovako, gle, taj, onak, ti moraš uzeti koliko ljudi glasa. Jesu, ljudi u centru Zagreba, koliko to nas je glasalo? Pa, je li to odlučujuće? Pa nije. Jel oni idu, obilaze, šta je, Kozari Bok, ne, šta već ima? Ne. Milan Bandić dobiva izbore u Zagrebu sa 140 tisuća glasova. Ne. A pravo glasa ima vjerojatno 600 tisuća barem. Znaš ono. To je... on sve što treba uraditi je organizirati tako da on dođe u određenu poziciju u finale i to je to. I doći će. Ja vjerujem da će doći. Da je, kad vidim ove protukandidate koga su stavili, ja vjerujem da je još jedan mandat njegov. A pogotovo ako oni, ne znam, čak i da samo jednog kandidata, a to je nemoguće, da svi stave samo jednog protiv Bandića. Ne, nemoguće. Nemoguće. Čak i u toj situaciji nisam siguran da ga mogu pobijediti. Pa bilo je to na zadnjim izborima kad su u zadnjem krugu ostali oni, Anka Mrak, Taritaš i... ovi protukandidati svi su imali u prvom krugu 200 tisuća glasova, on je imao 100 tisuća glasova. Znači, bili su 2:1, a u drugom krugu je on pobjedio na kraju opet. Znači, ja kažem, ne mogu mu ništa, čovječe. Ali Bandić nije, po mojom mišljenju, nije samo Bandić. Bandić je metafora. On je ono... To se slažem, da. On je teška metafora. Ja samo navodim Bandića kao primjer. Tako je. Ja mi osobno ništa protiv čovjeka, niti ga ono nešto ni znam. Tako je. Niti moj gradonačelnik ovdje. Ali, ono, on je baš to što kažeš, metafora tog cijelog sustava. Svugdje ti, pa, gle, neće ni Plenković reći, gle, nekom je donio 100.000 glasova od nekud i traži uslugu za to. Pa ne može reći ne, ako je ti 100.000 glasova fakat bitno da pobijedi negdje. Ne može, jednostavno ne može drugačije odraditi.